Nakon završetka prošle sezone u kojoj su košarkašice Broda na Savi završile na posljednjem mjestu te su trebale ispasti iz lige, već tada se znalo da njihova najbolja igračica Mihajla Lazić odlazi iz kluba. Kasnije Dubrava, koja nije imala mlađe uzraste u natjecanju, izbačena iz lige, pa su na taj način Brožanke zadržale prvoligaški status. Međutim, to nije utjecalo na odluku Mihajla Lazić, koja je odlučila košarkašku karijeru nastaviti izvan granica Hrvatske. Premda se spominjao i odlazak u Ameriku, ona se odlučila na ostanak u Europi. Amerika mi je bila san od uvijek od malena, ali evo, zadnjih godinu dvije sam ipak odlučila da bi moj put trebao biti europski. Da želim tim putem ići. Kažu da prva liga svake godine slabi, vidljivo je prema tome koliko igrači se odlazi van, tako da se slažem da možda bi bilo dobro neki izbor u Hrvatskoj gdje se igra VABA liga, ali evo, ipak smatram da je Pečuh nešto bolje. Tako je Mihajla Lazić, koji su ovog ljeta željeli najbolji hrvatski ženski košarkaški klubovi, Trešnjevka, Medveščak i Ragusa iz Dubrovnika, izabrala odlazak u vrlo jaki Pečuh. Osim što će igrati Mađarsku ligu, koja je vrlo kvalitetna, košarkašice Pečuha nastupaju i u Srednjeevropskoj ligi, tako da će ona sada imati puno kvalitetnih utakmica. Ajmo reći drugi dio karijere, prvi prelazak u novi klub. Idem u Pečuh, zadovoljna sam jer je kao prvo Mađarska liga jedna od top liga Europe. Dobro se radi u Pečuhu, vrhunski uslovi, treneri. Nadam se da će biti dobra ekipa, da ćemo se dobro slagati, dobra klapa i nešto napraviti. A prvo naravno idem tamo jer zbog svog napretka, jer smatram da to može biti u tom klubu. Nakon što je potpisala za mađarski Pečuh, Mihajla Lazić nastupila je za juniorsku reprezentaciju Hrvatske na europskom prvenstvu, koje je održano ovog ljeta u talijanskim Udinama. Na kraju su hrvatske juniorke za ostanak u A diviziji vrlo uvjerljivo dobile Bosnu i Hercegovinu. Imali smo veliki san ovo ljeto, znali smo da možemo puno, da smo dobra ekipa i na pripremnim utakmicama dobili Francusku tjedan dana prije europskog. U Češkoj igra Lijega, ali to su sve vrhunske reprezentacije, vidjeli smo da možemo i evo, nažalost, deveto mjesto, kažem nažalost jer smo mogli puno više. U utakmici koja je bila presudna protiv Mađarske, tu smo na gusto izgubili. Ostaje žal jer smo znali da smo mogli više, ali šteta evo. Ali dali smo se od sebe, sretni smo, bilo je lijepo ljeto, druženje, napredovali smo svi tako da smo zadovoljni. Na taj način Mihajla Lazić nakon 8 godina odlazi iz svog matičnog kluba Broda na Savi, u kojem je 3 sezone igrala prvu seniorsku ligu, te je u posljednje dvije bila njen najbolji strijelac. Ne zaboravite da je njoj tek 18 godina, dok su joj najveći klubski uspjesi i drugo mjesto na prvenstvu Hrvatske za kadetkinje Broda na Savi 2015. godine, te prošle godine 3. mjesto s juniorkama matičnog kluba. Stvarno ovim putem bi se maksimalno sveg srca zahvalila trenerima, sponzorima, svim roditeljima, svim ljudima u klubu i bilo mi je stvarno prediv novih 7 godina, ja mislim, u klubu, možda i više. Sve što znam, znam od trenera Dražena i Damira i naravno mog prvog trenera Brune Štefaneka. Hvala im svima, ne bi bila ovo što jesam bez njih i to je to, idem dalje, a Brod na Savi plovi dalje, tako. Za novu sezonu košarkašice Broda na Savi morat će krenuti bez Mihajle Lazić, međutim u klubu imaju nekoliko mladih nadarenih igračica koje su bile u raznim reprezentacijama Hrvatske, poput Monike Buconjić, Teje Josipović, Nike Kurdije i Edite Poljac, koju mnogi vide kao nasljednicu Mihajle Lazić. Evo, drago mi da se vratila Edita Poljac koja će, mislim, nadoknaditi moj izostanak, da će to sve biti puno bolje uz nju i naravno ostale igračice, tu je Nika Kurdija, Teja Josipović, Ela Đukić je tu. Mislim da će to biti opet dobra ekipa i da će moći ostvarivati pokoju pobjedu kao i do sadašnjih sezona. Tu sam, blizu sam, to je skoro bliže od Zagreba, Pečuh, tako da zadovoljna sam, tu sam, ali opet nisam tu. Dobro će to sve biti i naravno podržavat ću Brod na Savi kad god mogu. Jedno je sigurno da u Mađarskoj, u Mihajli Lazić, košarkašice Broda na Savi imaju svog velikog navijača, dok je ona s Pečuhom potpisala ugovor na 3 godine.